oj tišino, što uguši mi svaku misao, što iz duše otrgnu mi svjetlo, dok golub bijeli lebdi nad dolinom, dolinom bijelih latica ruža, ruža koje plaču suzama svojim, kristalima tuge i raspukle boli. Utonula sam u jesen tmurnu, u kojoj je umiralo cvijeće u mojim alejama. Tu ucrtane su staze tvoga imena, a bijeli golub nadlijeće besmrtne mostove našeg vremena. Svaka riječ smisao gubi, dok gori svijeća na oltaru života, a njen plamen daljinu ljubi. I sresti ćemo se jednoga dana na našem mostu, anđele. Tu si nas ostavio da udahnemo trenutak posljednje istine. Ispratili smo ptice prema jugu, isplakali sve zemaljske boli. Na mostu nikoše novi pupoljci bijelih ruža, a na laticama uklesani zavjeti novi. Siluetu tvoju vidim u spokoju svome, pružio mi ruku. Odlaziš kroz dolinu u nebeskom sjaju, na posebno mjesto s osmijehom na licu. Uvijek si s nama, naš anđele.